spomenuto, ali ako tu isto nema nekakvog imovinskog cenzusa, jel? Objasnit ću, vrlo rado. Da, to je jedno vrijednostno pitanje, dakle, vrlo rado. Ne vidite tu potrebu da se, ajmo reći, ne, da do... oni koji imaju više optereti više ili da oni možda ne dobijaju, a da ovi koji imaju manje dobiju više, jel? Bravo. Znate koja je danas slučaj u Hrvatskoj? Danas vi imate porezne olakšice u zakonu o dohotku i ta porezna olakšica je ista. Ista za one koji imaju nisku plaću i za one koji imaju izrazito visoku plaću. Znate šta se dogodi onda? Ako je ista porezna olakšica, ako je isti postotak, to znači da će danas, i to danas, to se danas događa, osobe sa visokom plaćom, da će zbog te iste porezne olakšice dobiti više sredstava za svoje dijete. To se danas događa i to se događa svih ovih godina. To je ono što mi želimo ispraviti. Danas je trenutno na snazi nepravedan sustav. Danas ovaj sustav koji je na snazi pogoduje onima koji imaju visoku plaću. Njihova djeca dobivaju više. A oni koji imaju niske plaće, budući da su većinom van poreznih škara, ne dobivaju gotovo ništa ili dobivaju socijalnu pomoć. A ne nikakvu, nazovimo to, dječju nadoknadu ili dječji doplatak. To je ono što se treba promijeniti. Za isti novac za koji su oni prije par mjeseci navodno podignuli davanja za dječje doplatke, za 150 milijuna eura, mi smo im predložili upravo ove mjere za isti taj iznos, ali na način da svi imaju isto i da se taj dječji doplatak progresivno raste sa brojem djece unutar obitelji. Da ako imate jedno dijete u obitelji, da morate dobiti minimalno 80 eura. Za drugo dijete 106 eura, za treće dijete 120 eura. E to je iznos novaca koji vi kada dobijete možete uložiti u svoje dijete. Da i ono, bez obzira što mu roditelj ima nisku plaću, ima mogućnost razvoja svojih talenata. A kako se to može postići? Pa upravo tako da se izbrišu nepravedne porezne olakšice. Kojim pravom moje dijete, jer imam visoku plaću, ima pravo za više novaca od nekoga tko radi na šalteru u nekoj trgovini? Moje dijete treba vrijediti isto, odnosno njegovo dijete treba vrijediti isto kao i moje dijete. Zar ne bismo trebali tražiti državu koja daje pravedno svima? Zašto bi djeca bi trebala biti kriva i nemati mogućnost uopće razvoja? E to je ono što želimo ispraviti. Danas je na snazi nepravedan sustav. A ako postavimo univerzalni dječji doplatak, onda će svako dijete vrijediti isto.